Koji su najčešći simptomi raka nosa? Rak nosa nastaje kada se kancerogene stanice nađu u ili oko paranazalnih sinusa ili nosne šupljine, jer su to dva glavna područja koja čine nos. Simptomi ove vrste raka mogu se zbuniti sa znakovima drugih stanja, kao što je rak ože, dok neki pacijenti nikada ne primjećuju nikakve simptome. Neki od najčešćih simptoma raka nosa uključuju curenje iz nosa, česta krvarenja iz nosa i postnezalno kapanje. U mnogim slučajevima čini se da je zahvaćeno cijelo lice, oči mogu postati otečene, desni mogu povrijediti i može doći do pritiska u ušima. Kancerogene stanice često oblikuju upalu ili kvržicu koja traje mjesecima ili godinama zbog čega neki pacijenti sumnjaju na rak, čak i ako nemaju druge simptome. Mnogi pacijenti na i prije primjećuju curenje iz nosa koje ne nestaje čim se to očekuje, što znači da je problem možda više od prehlade. Ovaj problem može rezultirati stalnim postnazalnim kapanjem. Još jedan od najčešćih simptoma raka nosa je nazalna kongestija, osobito ako utječe na jednu nosnicu više nego na drugu, je rak često započinje i zahvaća samo jednu stranu nosa. Pacijenti također mogu dobiti krvavi nos često kada se bave rakom nosa, a možda im je posebno teško zaustaviti krvarenje. Iznenadni gubitak mirisa je još jedan čeznak raka nosa. Najčešći simptomi raka nosa obično utječu na više nego samo na nos, a jedan od tipičnih problema je osjećaj pritiska ili boli u cijelom licu to može dovesti do čestih glavobolja. Oči su također često zahvaćene i mogu postati otečene, vodene i sklone zamućenom ili dvostrukom vidu. Pacijenti često osjećaju pritisak u ušima kao i ponavljajuće infekcije u jednom ili oba uha. Može biti teško otvoriti usta, a desni često postaju osjetljive, što rezultira nelagodom kod mnogih pacijenata koji osjećaju simptome raka nosa. Neki pacijenti imaju nekoliko nezgodnih simptoma, ali mogu primijetiti abnormalni rast unutar ili blizu nosa. Bolesna ili kvržica koja se nikada ne zacjeljuje, treba pregledati liječnik, čak i ako nema drugih simptoma raka nosa. Rast može biti bilo gdje na licu, iako su najčešća područjana ili unutar nosa, na vratu i na krovu usta.